Zbog kišnog vremena koje je vladalo u svibnju, vrtićka olimpijada vrtića Maslačak i Videk morala je preseliti s vanjskog terena BSK Brdovca u sportsku dvoranu osnovne škole Pavao Belas. No to nije omelo mališane u sportskoj borbi za koju su se dugo pripremali. To je tradicionalni projekt, vrtićka olimpijada, koju radimo u organizaciji sa školskim sportskim društvom Zaprešićki kraj. Ovo je sad malo izmijenjena situacija, inače je to nogometno igralište u Brdovcu, nam je najbolji teren za odigrat tu olimpijadu i godinama nam oni ustupaju tereni i pomažu. Ali eto, sad moramo improvizirati u osnovnoj školi Pavla Belasa. Zahvaljujem se ravnatelju što nam je evo, u pol sata organizirao prostor i omogućio da se ta olimpijada ipak održi, jer nam vrijeme nije išlo na ruku i nikako nismo mogli uhvatiti suho vrijeme da to bude na otvorenom. Pa evo, jako mi je drago da smo danas unatoč kiši uspjeli održati naš tradicionalni susret, našu olimpijadu koju su se djeca jako veselila, a najvažnije su same pripreme, zapravo one svakodnevne aktivnosti koje se provode odgajatelji s djecom u svom treningu i pripremama za ovu olimpijadu. Znači, razvijamo ljubav prema sportu, prema kretanju i evo tu smo danas jako veseli i vidimo onako temperamentni u navijanju. Ali neka bude sve fair. Evo, danas imamo ovako veselo druženje naših vrtićanaca. Zahvaljujući njihovim tetama koje s njima redovito rade u vrtiću i pripremaju ih za ove sportske susrete, da današnji dan provedemo u veselju, igri i jednom sportskom nadmetanju. Dječji vrtić Videk nekoć je bio u sustavu dječjeg vrtića Maslačak. Iako više nije, suradnja je nastavljena te i dalje zajedno sudjeluju u ovom tradicionalnom događanju. Podloga, da tako kažem, za sve to su sportske aktivnosti. Ok, mi kažemo važno je tko će nastupiti, ali toj djeci je važno i tko će pobijediti danas. Ono što je u suštini najbitnije, razvijamo sportski duh kod te djece, to su zapravo izlazne generacije vrtića koje će ove godine upisivati osnovne škole, takozvani predškolski, i oni će nositi školski sport sutra u našim osnovnim školama Zaprešićkog kraja. U stvari, to je najvažnije sportsko događanje, ne postoji ništa važnije od djece, a pogotovo evo ovako se u sportu. Mi stvarno se nastojimo maksimalno angažirati vezano da nam sva djeca budu u sportu. To je prije svega evo, u vrtiću koliko je to moguće, ali onda u školi oni imaju veće mogućnosti, imaju dvorane, ali u svakom slučaju djeca u sportu, zdravo društvo. Pored natjecateljske komponente, najmlađi na ovaj način uče poštivati pravila igre, druge natjecatelje i službene osobe, stječu prijateljstva i samopouzdanje te razvijaju duh fair playa i nenasilja.